Tokom dana u medijima se pojavio novi snimak nasilja nad štićenicima Zavoda Pazarić. Na snimku se vidi kako žena udara mladića s poteškoćama u razvoju. Odmah su uslijedile reakcije i pozivi na smjenu. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Sevlid Hurtić oštro je osudio bilo kakav oblik nasilja nad djecom, a posebno kada su u pitanju djeca sa invaliditetom. Udruženje osoba sa invaliditetom pozvalo je na smjenu rukovodstva Zavoda Pazarić, a u toku je sastanak ministra rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine sa direktorom Zavoda. Resorni ministar rekao je da će slučaj sutra prijaviti nadležnim organima. Ja isto tako ne mogu reći da nisam imao ni jednu, imao sam nekoliko takvih prijava. Te prijave ne mogu ja kao direktor istraživati. Isti dan sam prosljeđivao nadležnim organima ili Ministarstvo unutrašnjih poslova ili nadležnom tužilaštvu. Moram reći da je za sada samo jedna takva prijava koju sam ja proslijedio tužilaštvu. Obaviješten sam da se obustavlja vođenje istrage zbog nepostojanja dovoljno dokaza da je takvo djelo i izvršeno.